Bože, uputu Tvoju tražimo da naša srca zbližiš, da nas skupiš i sjediniš i da nam međusobno povjerenje povratiš. Molimo Te, Bože, da nam osnažiš vjeru, da čuvaš odsutnog i uzdigneš prisutnog, da nam svojom milošću, Bože, ukrasiš naša djela i izbijeliš naša lica, da nas nadahneš Tvojom dobrotom i sačuvaš od svakog zla. Bože, molimo Te da na ispitu prođemo i da se nađemo u društvu Tvojih izabranika, šehida, onih koji su sretni, onih koji su u društvu vjerovjesnika, onih koji su uspješni i spašeni. Bože, uputi nas na pravi put i učini nas da i mi druge upućujemo na pravi put s kojim si Ti zadovoljan. Bože, nemoj da budemo na krivom putu i nemoj da druge upućujemo na krivi put s kojim Ti nisi zadovoljan. Bože, podari nam Tvoga nura u našim srcima i u našim dušama. Daj nam Tvoga nura u našim ušima, u našim očima, u našim osjećanjima, na našim čehrama, u našoj krvi, u našim kostima i u našim rukama. Neka nam Tvoje svjetlo bude s naše desne i lijeve strane, ispred i iza nas, iznad i ispod nas. Bože, nek Tvoj nur bude svuda oko nas, da ne posrnemo i ne pokleknemo na putu dobrote, mira i sreće za nas i za sve ljude dobre volje. Bože, molimo Te hurmetom ove Mubarek noći, da našoj porodici, rodbini, poznanicima i prijateljima, ako su bolesni, vratiš zdravlje, ako su dužni, pomogneš da otplate dug, ako su tužni, da im vratiš osmijeh u srcu i na licu, ako su siromašni, da ih oslobodiš siromaštva, ako su poniženi, da im vratiš dostojanstvo, ako smo im nažal učinili da nam oproste, a ako su oni nama učinili nepravdu, Bože, olakšaj nam i hurmetom ove Mubarek noći da im oprostimo. Bože, mi tražimo dobro u Tvom znanju i tražimo moć u Tvojoj svemoći, jer Ti sve znaš, a mi ne znamo. Ti sve možeš, a mi ne možemo. Ti znaš sve tajne ovoga i drugoga svijeta. Bože, Ti znaš ako je ova stvar koju kanimo učiniti dobra za našu vjeru, naš život i našu smrt, pa Te molimo da nas u to ne osnažiš, da nam olakšaš da tu stvar uradimo i da nam tu stvar Ti, Bože, blagosloviš. Ali Ti, Bože, znaš, iako je ova stvar koju kanimo uraditi zlo za našu vjeru, za naš život i našu smrt, pa Te molimo, Bože, ako je to tako, da tu stvar od nas udaljiš i da nas od te stvari udaljiš, te da nam omogućiš da uvijek budemo tamo gdje je dobro za nas, našu porodicu, naš dom i našu domovinu. Bože, neka je naša zadnja dova velika hvala i zahvala Tebi na svakom halu i na svakom malu. Amin. Ja Rabbi.